Roblox. Znate li što je Roblox? Djeca često o tome govore, a mi odrasli padamo s Marsa. Roblox je igra sa stotinama milijuna korisnika, a većinu čine upravo djeca. Ja sam učiteljica Lucija i pokušat ću što kraće i jednostavnije predstaviti ovu igru, njene pozitivne, ali i negativne strane. Što je Roblox? Roblox nije samo jedna igra kao Minecraft, to je u stvari platforma s milijunima mini igara. Da. Posebnost je u tome što korisnici na vrlo jednostavan način mogu kreirati svoje vlastite igre koje onda svi mi ostali isto možemo igrati. Igre su vrlo jednostavne s nešto slabijom grafikom, pa evo recimo ima ovakva igra. Što je dobro kod Robloxa? Djeca vole Roblox jer im daje potpunu slobodu, mogu graditi vlastite svjetove, igrati u raznim virtualnim gradovima, natjecati se s prijateljima. Roblox omogućava djeci komunikaciju s drugom djecom, ali to neko kreativno izražavanje. Djeca kroz igru mogu razvijati logiku, pažnju, kodiranje, matematiku, ali i timski rad. Neke igre podučavaju i fiziku, strateško razmišljanje, svašta tu ima. Koje su opasnosti od Robloxa? Nažalost, Roblox nije bez rizika i to velikih rizika. Budući da svatko može kreirati svoje igre, djeca ponekad dolaze u kontakt s osobama koje ne poznaju, pa i neprikladnim sadržajem. Tako imamo primjere vrlo nasilnog, seksualiziranog ili uznemirujućeg sadržaja do kojeg djeca lako mogu doći. Već sada postoje brojni slučajevi u kojima su djeca stupala u kontakt s brojnim predatorima. Roblox is not safe for kids. Roblox je u tom kontekstu dobio i dosta medijske pažnje, provlačili su se po medijima baš zbog tog dijela kojeg nisu riješili. We deleted Roblox for my 12-year-old. All of these arrests that you're seeing are very recent and you can find them with a simple search. Tu su i mikrotransakcije, Robux, što onda može potaknuti daljnje igranje, trošenje novca i ovisnička ponašanja. Za kraj, Roblox itekako može stvoriti ovisnost kod djece, kao i puno ostalih stvari, i u konačnici previše sati provedenih pred ekranom. Roblox kao i puno drugih igara može biti koristan za djecu, ali uz roditeljsku podršku. Ako se tome pažljivo pristupi uz ograničeno vrijeme, Roblox može biti i koristan. Ali ako se djeci pruži potpuna sloboda, postoji veliki rizici. Prati Školska posla za još školskih tema.